U mandatu koji dolazi završit ćemo aglomeraciju i sanirati ceste, izgraditi i opremiti kompostanu, postaviti širokopojasni internet i proširiti gospodarsku zonu Brezje, poticajima privući nove investitore, a za manje poduzetnike, obrte, OPG-je sufinancirati kamate na kredite. Opremiti ćemo i staviti u funkciju sportske i turističke objekte. Jednosmjenska nastava i produženi boravak u osnovnoj školi nužno su potrebni i ustrajati ćemo na osiguranju uvjeta za to kroz dogradnju škole kako bi se roditeljima olakšala svakodnevnica, a obitelji mogle biti zajedno. Zaobilaznica i novi most su projekt od kojeg ne odustajemo, a postoji i odluka vlade o pokretanju toga projekta. Povećati ćemo sufinanciranje vrtića u korist roditelja, a nakon završetka financijski zahtjevnih projekata želimo uvesti besplatni vrtić za roditelje financiran u potpunosti iz gradskog proračuna. Već smo dokazali da brinemo o djeci, mladima, umirovljenicima, kroz razne oblike pomoći, a to ćemo činiti još i više. Povećali smo znatno ulaganje u sport, kulturu, zdravstvo i nastavit ćemo time. Izgradit ćemo pješačke staze Hlapići na Križovec i Slemenice Mursko Središće, te u potpunosti rekonstruirati centar grada sa semaforima, te urediti Selsku ulicu i parkiralište na sadašnjoj autobusnoj stanici. Otvarat ćemo nove ulice za stambenu izgradnju i osigurati uvjete za gradnju stanova. I dalje ćemo našu šetnicu obogaćivati raznim sadržajima. Završno ćemo opremiti naša 3 DVD-a te pomagati vjerske zajednice. Pri svemu tome ćemo voditi brigu da se naša naselja razvijaju ravnomjerno. Za sve to trebati će nam stabilnost u obnašanju vlasti, u služenju vama. Zato je jako važno da vašim glasom podržite i listu za gradsko vijeće koju ja predvodim. Na njoj su dokazani i provjereni ljudi koje dobro poznajete i koji već godinama rade za boljitak našeg grada i svih naselja. Ne nasjedajte lažnim obećanjima. Svoj glas povjerite za sigurnost, stabilnost i brzi razvoj našeg grada. Svoj glas povjerite na temelju djela, jer mi govorimo djelima. Drage građanke, dragi građani, vi birate, vi odlučujete. Hvala vam na dosadašnjem povjerenju. Trudili smo se, puno smo projekata odradili i u mnogo čemu izmijenili lice našeg grada. Vjerujem da smo opravdali vaše povjerenje i obećajemo da istim tempom i žarom nastavljamo služiti svim stanovnicima našeg malog, najljepšeg grada.